Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u Zoom. Prije svega, sretna vam nova 2024. godina. Ovo je naš prvi ovogodišnji Zoom, pa onda i s prvim gostom ćemo otvoriti, naravno, aktualne gradske teme. Jeste li znali da je bio natječaj za odvoz biootpada? Natječaj je trajao puna 4 dana i nalazio se na stranicama Zagrebačkog holdinga. Tko tamo uopće gleda? Tko tamo gleda i što se to zapravo dogodilo i zašto je natječaj trajao svega 4 dana, pitat ćemo mog današnjeg gosta, nezavisnog zastupnika u Gradskoj skupštini, gospodina Ivicu Lovrića. Lijepi pozdrav. Lijepi pozdrav. Sve najbolje u novoj 2024. vama, gledateljicama i gledateljima. Hvala također. Što je bilo s tim natječajem? Pa, Tomaševički, netransparentno. Znači, potpuno suprotno od onog što Tomašević je proklamirao. Mi znamo da se prvi odron na Jakuševcu dogodio 11. studenog prošle godine, da se 4. prosinca dogodila velika eksplozija i naravno tamo se već od prvog odrona nije mogao zbrinjavati bio otpad, odnosno nije se smio ni ranije zbrinjavati, ali ga je Tomašević protuzakonito zbrinjavao. Sad je on očito se uplašio, prestao je tamo voziti bio otpad i onda je obavio jednu vrlo neobičnu radnju da je 8. prosinca, a to je bio petak, na onaj stranicama Zagrebačkog holdinga obnavljen je javni poziv ponuditeljima koji bi se uključili u zbrinjavanje biootpada Zagrebačkog. I taj javni poziv je završavao, zamislite, otvoren u petak, u utorak u 12 sati. Opće, naravno, kao da nije namješteno. Kao da nije. Postoje oglasnik javne nabave, Tomašević nije pristupio transparentno. On je mogao još već 12. studenog, kad se dogodila prvi incident na Jakuševcu, mogao raspisati skraćeni postupak javne nabave i nekih mjesec dana okončati sve. Ne, on je tek raspisao taj javni poziv skrivečki u petak, zatvorio ga u utorak u 12. I naravno, posao su dobile dvije tvrtke koje uopće nemaju uvjete, koje nemaju, recimo, postrojenje za mehaničko-biološku obradu otpada, koje nemaju kompostanu i koje sad taj biootpad razvoze u neka druga područja u Republici Hrvatskoj, pitanje koliko zakonski utemeljeno, i mislim da jedan dio predaju i CIOS-u. E sada, idemo mi na cijene. Koliko oni cijene odvoz jedne tone biootpada? Trenutno njima, grad Zagreb, jednu tonu plaća 375 eura. A koliko smo CIOS-u plaćali? Zadnji ugovor koji je grad Zagreb imao sa grupacijom CIOS, on je sklopljen, čini mi se, Tomašević ga je potpisao koncem 2021. Cijena po toni je bila 175 eura. Znači 200 eura niša. To sad treba pitati gradonačelnika, gdje su pare? Ali ono što je posebno, Tomaševiću, gdje su pare? Ali ono što je posebno interesantno, da sad dio biootpada koje je Tomašević dvijema privatnim tvrtkama predaje, da dio tog biootpada završa u CIOS-u, opet za 200 eura jeftinije nego što grad Zagreb plaća tim privatnim tvrtkama. Znači, netko samo što od grada preuzme, što je posrednik, preuzme i preda CIOS-u, zaradi negdje oko 200 eura po toni. A, naravno, biootpada ima. Ili nekom drugom, predaju i oni na nekim drugim područjima. Ali, gospodine Lovriću, i dalje je otvoren Jakuševac, i dalje se odvozi biootpad. Građani tog zapadnog dijela grada ne mogu više disati. Tamo se odvozi sad miješani komunalni otpad. Koliko znam, baš zbog ove radnje i ovog ugovora, ne odvozi se biootpad. Međutim, kako je tamo došlo do eksplozije, kako tamo i dalje metan... Ali neki koji žive tamo kažu da po noći se dovoze. Moguće da dovoze i po noći, jer Tomašević je spreman na svašta. Pa on je nas najprije 2,5 godine uvjeravao da tamo uopće ne vozi biootpad. Onda kad je došlo do odrona eksplozije, onda je priznao da vozi i sad traži alternativu. Sve se može očekivati, međutim tamo jako smrdi i zbog tog metana koji se ispušta u zrak, jer sustav tih cijevi koji su prikupljali u odlagalištu su potrgane i to nije sanirano. Kad će se sanirati, dragi Bog zna. Prije nego što nastavimo dalje, a puno je tema, htjela sam vas pitati, gradonačelnik je uplesao u 2024. godinu. Čula sam izjavu gdje je rekao, pa nekad se čovjek mora malo i osramotit da bi bio bliži građanima, i pjevao je, isprike svim roditeljima koji su bili tamo s djecom, nisam. Kako je to vama izgledalo? Mislim, ja ne mogu zamisliti da bilo koji gradonačelnik, evo, gospodin Radić je u Osijeku, ma bilo
bilo koji, čak ni gospodin Puljak u Splitu, da će sad uzeti mikrofon, pjevat, plesat i na vrapce i komarce. Nije čak ni simpatično bilo. Pa dobro, to je sad pitanje ukusa. Ja mislim da je to neprimjereno ponašanje jednog gradonačelnika. Populistički, ali loše. Pa nije to ni populistički, to je tako. Možda je bio malo opušteniji gradonačelnik. Možda je imao neku večer ili noć malo možda opušteniju iza sebe. Ali to, znate, ja ne bi posebno se time bavio. Nama evo, je puno, s nečim ćete se sigurno baviti. Nama je puno veći problem. Dopustite, ono što ja ne smatram, Tomašević ne zna igrat košarku, antisportski je tip, loše pjeva i to razumijem. Pa ako nekad javno nešto i zapjeva, ja mu ne bi puno, ali ja njemu zamjeram što on izuzetno loše i štetno upravlja gradom Zagrebom. To je ono. A zašto problem mu ne zamjerate? I to je ono što sam malo prije rekao. I dopustite mi, ako mogu se samo malo još vratiti na biootpad. Znači, da ponovimo, već sam to govorio u vašoj emisiji. Znači, mi smo imali 2,5 godine. I Tomašević protuzakonito biootpad vozio na Jakuševac. Državni inspektorat je na to žmirio, iako smo upozoravali. E, sad, putem dvije privatne firme, rekao sam, dio tog zagrebačkog biootpada završava u grupaciji CIOS, koliko znam, a dio po pojedinim odlagalištima otpada u Republici Hrvatskoj. Ono što mi kažu dobro upućeni, opet protuzakonito. Pa ja i s ovog mjesta pozivam i ovom prigodom državni inspektorat da zaista, kad je u pitanju odlaganje zagrebačkog otpada, počne raditi svoj posao. Da uđu u trag gdje to svakodnevno kamioni zagrebački biootpad razvoze po Hrvatskoj, gdje ga odlažu i da li su to zakonski uvjeti. I ne samo da to, nego da izvijeste javnost. A ja ću zamoliti gledatelje da malo proguglaju koje su to dvije firme. Mi ih ne želimo reklamirati u emisiji, već isto da provjerite da su navodi istiniti. Znači, zaobilazeći proceduru javne nabave, vikendom, zaplotnjački, onaj, kako to Tomašević inače radi. Znači, on radi sve suprotno od onoga u što se je zaklinjao u predizborno vrijeme. A sad što se tiče pjevanja, ono što mene više, kad je u pitanju pjevanje, u ovo adventsko vrijeme smeta, što pored sjajnih zagrebačkih glazbenika, recimo jedan Led 3 kojemu nikako nije mjesto na onaj glavnom zagrebačkom trgu, nije mu nikako mjesto, što su Zagrepčani bili primorani uz Led 3 dočekati Novu godinu. Ali su bili tamo. To je krajnje neprimjereno i Zagrepčana i nije bilo. Previše, međutim, na glavnom zagrebačkom trgu na dočeku treba biti ili glavne svjetske zvijezde ili zagrebački bendovi. E, ali gospodine Lovrić, mnogi kažu da za vrijeme pokojnog gradonačelnika Bandića grad Zagreb je imao najgore dočeke sa filharmonijom i sa nekakvim opernim pjevačima, svaka čast njima, ali da se mladi nikad nisu zabavili, da nam nikad niste osigurali, ne znam, Severinu, Zdravka Čolića, Magazin, Jelenu Rozgu, bilo koga, da su to bili najdosadniji dočeci ikada. Ima i toga. Pa dobro, čujete, Zagrebačka filharmonija je jedna od najuglednijih filharmonija. Je, ali mladi izlaze za Novu godinu. Bili su, kako ne, bili su, ali to su bili uglavnom etablirani zagrebački izvođači, a nikako, ja bih rekao tako, oni koji ne spadaju niti u zagrebački duh, niti kulturu, tradiciju, niti na glavni zagrebački trg. A ako ste vidjeli brojni, imamo mi brojne izvedbe, recimo zagrebačke, od pokojnog Olivera pa tu Čelosa i tako dalje. To su svjetske izvedbe koje su izvode ili su izvodili zajedno sa Zagrebačkom filharmonijom. Vole to mladi. Vole to mladi, ali ako gledamo, ja nisam bio na glavnom zagrebačkom trgu, ali ako gledamo fotografije, vidimo da to nije bio onakav doček na kakav su Zagrebčani navikli. On je, ako čitamo i komentare na društvenim mrežama, on je Tomaševiću i njegovima očito blizak, a to nije većina Zagreba. Da, to znamo. Ta vrsta glazbe mora se voliti. To nije većina. Moram vas pitati, sjećate li se otvorenja radova u gimnaziji Tituša Brazovačkog? Sjećam. Jeste bili tamo? Na otvorenju radova, da. A recite mi, ali prije promjene vlasti. Ne, ne, ne. Pa ja ću vas vratiti upravo to na prije. Znači, bili smo tamo, koliko znam, održali ste i preskonferenciju kada su počeli radovi. Jeste vi birali izvođača, odnosno tadašnja gradska uprava? Da, ovo izvođač je biran na javno nadmetanje. E sada, mi smo bili na otvorenju obnovljene škole. Slušala sam gospodina Korlajca koji je presretan, koji je zahvaljivao izvođačima radova. Nije dao da mu se postavlja izjava jer sam ga htjela pitati kada je izabrao izvođače i kako je bilo to na otvorenju, zato što se sjećam koja gradska vlast je to otvorila. Ali to kićenje tuđim perijem, vidim, to je postalo nešto normalno. A kad svoga nemate, onda se kitite tuđim. A je li vas to ljuti? Pa ne, ja sam, iz početka mi je to bilo šokantno
I recimo najgore je bilo kad su oni objavljivali da su obnovili 162 škole i vrtiće koji su bili obnovljeni završeni radovi 10 mjeseci prije njihovog dolaska na vlast. I oni su i to pripisivali sebi. Međutim, što se tiče Tituša Brezovačkog, tamo je napravljena jedna ogromna financijska šteta. Znači, mi smo imali ugovorene radove, mogu reći sa tvrtkom Kamgrad, na javnom nadmetanju i radovi su trebali biti gotovi u rujnu 2021. Dolaskom Tomaševića na vlast upliće se Luka Korlajet, jedan njegov prijatelj s fakulteta. Mijenjaju troškovnike, tjeraju i uvode neke materijale koje nikoji su 5 do 10 puta skuplji nego oni koji su bili isprojektirani, a statički loši, neprovjereniji, da bi pogodovali određenim tvrtkama. Ja to otvoreno kažem jer postoje kaznene prijave, zato i vjerujem da će se prije ili kasnije po njima postupati. I što se događa? I onda, naravno, raskidaju, izvođač ne može raditi po tim, promijenili ste mu materijale koji su doduše uvozni. Mi smo imali isprojektirane torkrete sa hrvatskim materijalima. Oni su projektirali uvozne materijale, kažem, koji su 5 do 10 puta skuplji po kvadratu. I naravno, dolazi do raskida ugovora. S tako promijenjenim troškovnikom raspisuje se novi natječaj. Javlja se ista tvrtka Kamgrad, opet dobije posao. Ali to građane grada Zagreba košta 9 miliona eura više, odnosno 10 miliona eura više. Koliko mogu primijeniti, gospodin Korlajet ima puno prijatelja. Oni su kopijani milijarderi bacili u vjetar 10 miliona eura i razvukli radove duže od 2 godine. Znači, umjesto da su bili u rujnu 2021. oni su gotovi u prosincu 2023. To je jedna suludo ponašanje i politika, financijski štetna, kriminalna, protuzakonita, štetna. I zamislite, učenici su za gotovo 2,5 školske godine manje išli u svoju školsku zgradu, remetili su nastavu onim učenicima onih škola gdje su bili gosti. Neki nisu ni završili svoju školu. I onda se još time hvale. Ali to je tako, to je u njihovom duhu jedno besramno laganje i onaj kičenje tuđim imperijem, ali ono što je najgore, baš na obnovi Tituša Brezovačkog se očitovao i ozbiljan kriminal koji će prije ili kasnije doći na dnevni red. Čini se da će USKOK imati puno posla, pa evo, nadam se, kada se izabere novi državni tužitelj ili tužiteljica, da će onda se nešto i pokrenuti. U svakom slučaju, ima tu jako puno nepravilnosti. Ja sam sad počela ovu godinu s prvom emisijom, pa ispada da je sve tako crno, no ima tu još. Jeste li znali da postoji mogućnost da u gradu Zagrebu netko kupi nešto bez odluke gradske skupštine? E pa, dragi gledatelji, i to je moguće. Možete potrošiti 1 milijun eura, je li tako? 1 milijun i nešto. 1 milijun i nešto eura. To je sitno, vjerujem da to zaradite svi kroz nekoliko mjeseci. Toliko je naravno potrošeno u nastavnom zavodu Andrija Štampar za kupnju kata. Da, postoji jedna informacija koju sam upravo danas dobio, a to je da je nastavni zavod dr. Andrija Štampar kupio jednu nekretninu za 1 milijun i nešto tisuća eura. Onda sam išao provjeravati, jer gradske ustanove ne smiju steći imovinu u tolikoj vrijednosti bez suglasnosti gradske skupštine. Ja sam provjeravao u zadnje 2,5 godine u ovom sazivu da li je bilo takvih odluka, odgovorili su mi da nije. E sad, vidjet ćemo, bavit ćemo se u ovom vremenu. Možda bi bilo dobro i da vi upitate ravnatelja koji je, onaj, usput budi rečeno, i predsjednik gradskog SDP-a, da vidimo kako se to transparentno radi. Ono što znam, kad je bivša gradska vlast predala vlast i kad je Tomaševića uprava preuzela Andriju Štampara, da su imali nekih 5 miliona eura na računu rezervirano. Zanima me sad što je s tih 5 miliona eura. Koliko je na računu? Koliko je na računu? Pa evo vama možda malo za istraživačko novinarstvo. Pa su mene izvijestili zavoda da je zavod stekao tako jednu, kupio jednu vrijednu. Možda je to i opravdano, ja u to ne ulazim, ali kao zastupnik u gradskoj skupštini nisam izvješten da je poštivana procedura. Evo, to je vrlo neobično, tako, ali svaki dan nas nešto iznenadi kad su Možemovci i gradski SDP-ovci u pitanju. Jedan jedina osoba koja malo odskače od tih vladajući je gospodin Petek, koji na dnevnoj bazi kritizira kako gradonačelnika, a evo vidim i predsjednika gradske skupštine. Meni samo nije jasno kako je još uvijek ostao u SDP-u. A to je pitanje za gospodina Petek. Ja to pitam. Svaki put kad dođe, ja ga pitam. To je dosta neobična situacija. Gospodin Petek često kritizira, iznosi vrlo utemeljene i kvalitetne stavove kad je u pitanju. Pa znate, ispada da mi samo kritiziramo, ali
Vi jednostavno ne možete biti afirmativni kao oporba, jer kad date neki amandman, prijedlog, oni vam to jednostavno odbijaju. Vi ne možete uspostaviti neki dijalog sa aktualnom vlašću. Sve što ne dolazi prijedlog iz njihovih redova, to se odbija. Prema tome, ostaje na AA problema, situacija ovakvih u kojima malo prije pričamo, štete po ovaj grad, lošeg upravljanja, imate pregršti. Možete govoriti samo o tomu i gospodin Petek vrlo, vrlo kvalitetno na to ukazuje. Međutim, on je i dalje u Skupštini pripadnik vladajuće većine. Da, ali... To je dosta neobična situacija, ali vjerojatno će se to s vremenom raščistiti i valjda će, mislim da je najbolje njega pitati na tu temu. Gospodine Lovrić, zapravo puno toga neštima. Došla nam je nova godina, bez obzira što je vlada Andreja Plenkovića odlučila ukinuti prirez. Grad Zagreb je, moram reći, pao, ali pao kao nitko na ovom ispitu. Građanima su odlučili uzeti onaj najviši razred i staviti namete. Nijedan gradonačelnik, nijedan načelnik, nijedan župan to nije napravio u cijeloj Hrvatskoj. Tomislav Tomašević je to napravio svim građanima grada Zagreba i ja se nadam da će to biti zvijezda vodilja na sljedećim lokalnim izborima bilo kome od kandidata koji će doći i reći uzeli ste nam novce, naše novce. Pa vidite, ono što, kad sad sam ja naveo, ako vi na gimnaziji Tituš Brezovački potrošite 10 miliona eura više nego što ste trebali. I brojni su takve situacije. Ako plaćate kamate na kredite preko 7%, koliko Tomašević trenutno plaća, ako prekomjerno zadužujete i holding i pričate, i usput još cinično u lice pričate da ste sanirali financije. Znate? To isto kad bi, ako vam fali doma sad, ne znam, 10.000 eura, ali vi dignete 100 po kamate od 7%. I onda kažete, više mi tih 10.000 ne fali. I još se okolo rasipate. E sad, k tomu još tako brutalno ruku u džep Zagrepčana, jer Zagrepčani će biti jedini kojim od nove godine u Republici Hrvatskoj plaća neće rasti nekih 30, 40 ili 50 eura mjesečno. Znate, a to recimo za obitelj sa dva zaposlena člana, to je negdje preko 1.000 eura godišnje. I to je ozbiljan novac. Naravno, to će Tomašević za ove svoje šašavosti ili štetnosti itekako potrošiti. I to je ničim opravdano. Zagrebački proračun nikad nije bio veći, a s druge strane projekata nemamo. I gdje novci idu? Idu u neracionalne stvari i idu u onaj otplate skupocjenih kredita koje je Tomašević digao. Vidim da je prestao u posljednje vrijeme spominjati bivšu gradsku vlast. Možda mu je netko sugerirao da nakon 2,5 godine, možda krajnje vrijeme da prestaneš, jer vodiš grad 2,5 godine pa bi nešto trebao i napraviti. Ali kad podvučemo crtu, mi zaista ne možemo reći da postoji jedan projekt koji je ova gradska vlast napravila i da stoji iza njega, da je čist, da je gotov. Mislim, završeni projekti što se tiče vrtića, škola, to je nešto što si naslijedio. Sve je to naslijedio. Postoji jedan... Kao i domovi umirovljenika. Jedan jedini njihov... Da, ali otvorili su ga nakon 2 godine. Da. On nije bio projekt, on je bio gotov, završen. Međutim, oni to zovu projekt, molim vas. Jedan jedini njihov originalni projekt za koji ja nikad ne bi bio, a bio sam u bivšoj gradskoj upravi, to je stadion u Kranjčeviću. Da. Koji rade protuzakonito i netransparentno. Opet su Korletovim kolegama s fakulteta dali da naprave idejno rješenje. Obećali su da će radovi započeti do konca 23. 23. je završila. Kao što znamo, još nije počelo ni ozbiljno projektiranje, jer u tijeku je javna nabava, pa žalbe oko... Znači, natječaj je očito bio namješten Korletovim kolegama s fakulteta, onda su se... Druga faza, idejno rješenje su oni ugovorili bez natječaja, to znate. Pa onda su za izradu glavnog projekta i za ishođenje građevinske dozvole su morali raspisati natječaj, međutim, računa im je pomrsla jedna tvrtka iz Osijeka koja ima bolje reference od Korletovih kolega koja je odabrana na natječaju. Sad se Korletovi žale na to, pa ćemo vidjeti kako će to teći. Ja osobno mislim da je to štetan i loš i protuzakonit projekt, jer na području gdje je stadion Kranjčevićeva, prije bilo kakve izgradnje, po GUP-u je nužno donijeti UPU, znači urbanistički plan uređenja, koji znate kako se u GUP-u zove. UPU NK Zagreb. Znači, baš se zove po stadionu i ići tamo bez donošenja UPU-a graditi je protuzakonito i protivno zakonu o građenju i zakonu o urbanizmu. Međutim, znate, revolucionari koji su trenutno na vlasti su umislili da mogu raditi sve i svašta. Pa vidjet ćemo. Ja vjerujem da nije otok. To je jedini njihov originalni projekt. Drugoga nema. Neću spominjati ove
pješačko-biciklističke zone koje su karikature. Evo, dopao je dogovor, doduše pao je dogovor vlade Republike Hrvatske da se gradska zemljišta i grada Zagreba daju da bi se gradio novi stadion Dinamov koji pričamo, to ja mislim priča stara već 20 godina o izgradnji novog Dinamovog stadiona. No kako će podnijeti gradonačelnik, s obzirom da je protestirao protiv izgradnje crkva, sad na ta mjesta će doći crkva? To mi sad malo nije jasno. Vezao se na Savici, govorio ne treba crkva, ne treba ovo. Sad ih neće doći jedna, doći će ih desetak. Da. Kako ćemo, nije mi jasno taj tijek misli i kako jedan put može. Ne, teško je to reći. Ja imam i tu svoj stav. Tomašević ne želi graditi stadion u Maksimiru. I njemu je, znači, ja pozdravljam dogovor prije svega vlade Republike Hrvatske i crkve oko nadoknade ili naknade crkvi za oduzeto zemljište. Znači, dio zemljišta gdje su svetice pored stadiona je nekad bio crkveni, oduzeti i on se u naravi više nikad ne može vratiti crkvi sa našim zakonima, nego vlada može kompenzirati ili novcem ili nekom drugom nekretninom. I grad Zagreb je tamo gdje se treba graditi Maksimirski stadion već dugo upisan isključivo kao jedini vlasnik. I da je Tomašević htio, njemu nije trebao nikakav dogovor s crkvom, on je mogao ishoditi građevinsku dozvolu za izgradnju Maksimira. Da je on to htio. Da. Međutim, ova priča s crkvom koja se mora riješiti, ja pozdravljam što se ona rješava, ona je dobro došla da se eto potroše skoro 3 godine tobož rješavajući problem s crkvom koji za grad ne postoji. On postoji imaginarni problem. To je imaginarni problem i to je, i recimo, mi smo dobili taj sporazum kao zastupnici u gradskoj skupštini. Znate što piše doslovno u popratnim materijalima? Grad Zagreb je upisan kao jedini vlasnik na sve te nekretnine u Maksimiru. Pa ako si upisan kao jedini vlasnik, znamo da možeš ishoditi građevinsku dozvolu. Nek se to rješava s crkvom, nema ništa protiv i to pozdravljam. Međutim, ja mislim da je to samo dobro došlo Tomaševiću, da to rješavanje kao i zatvaranje Kuševca, odgodi gotovo 3 godine i sad će reći, a što u zadnju godinu ne mogu ništa napraviti, pa dajte mi još jedan mandat, e onda ću se ja baviti Maksimirskim stadionom. Ali Tomašević da ostane ne znam koliko mandata na vlasti, on sagraditi Maksimirski stadion neće. To je jednostavno, imam osjećaj, nije samo pitanje i nesposobnosti, nego i toga da to njega ne zanima, da on to jednostavno ne želi. Ja moram priznati, neke javne osobe su javno iskazale nezadovoljstvo. Jedan od njih je gospodin Hamed Bangoura koji je na društvenoj mreži napisao, neću sad sigurno dovoljno dobro citirati, ali je rekao da mu je žao, preformulirat ću malo da ne koristim sve riječi koje je on koristio, da mu je žao što je ikada vjerovao i podržao platformu Možemo i da sam sebe nekako krivi, jer da ovo što se događa u gradu Zagrebu nije mogao zamisliti ni u najgorim scenarijima. Pozdravljam gospodina i drago mi je da tako... Ali sve je više takvih. Recimo, nas dvojica, bude se. Mi smo dosta diskutirali prije zadnjih lokalnih izbora i nismo se slagali. Sad bi se vjerojatno složili. Međutim, to, znate, ja ne zamjeram nikomu ko je dao glas Tomaševiću. To je logično. Oni su koristili jednu sjajnu metodu političkog marketinga i uspjeli su uvjeriti građane da je nužna promjena i da su oni baš rješenje za tu promjenu. I oni su to sjajno odradili. Naravno, pokazalo se, kao što se često puta kod marketinga pokaže, da je on lažan. Da. Da su oni Tomaševića i ekipu umotali u neku lijepu ovojnicu koja je izgledala sjajna, vrijedna, mlada. Zamislite, pa tamo u skupštini imate većinu njih koji su prešli 70 godina, oni su prodali o mladima i tako dalje priču. Ali to je jednostavno prošlo. Ono što ću ja zaista ozbiljno razmišljati o onima koji po drugi puta eventualno daju Tomaševiću glas ili koji će eventualno dati sad na parlamentarnim izborima. Da. E, s tim ljudima ili su zlonamjerni ili zaista ne mogu sagledati realno političke stvari. Znači, i to je moguće. Može biti i takvih birača. Ali u gradu Zagrebu teško da ima takvih birača. Grad Zagreb kažnjava. Ja to stalno napominjem jer je SDP najbolji primjer kako su građani odlučili kazniti. Na prošlim parlamentarnim izborima doživjeli su potpuni potop zbog svih priča, laži koje su plasirali i obećanja koje nisu ispunili. Čujte, ako bi se kažnjavalo, odnosno ako bi birači nagrađivali laži, onda Tomašević ne bi dobio niti jedan glas. Jer ja mislim da se na hrvatskoj političkoj sceni toliko laži iz jedne političke opcije nije nikad izreklo.
i on nastavlja s tim dalje. Međutim, zadržat će Tomašević jedan dio svojih birača, što je i logično, jer ne mislimo svi isto i ne gledamo svi isto i ne vidimo. Nismo svi ni zaposleni isto. Ali mislim da će dobar dio onih koji su dali, ako ste primijetili, Tomašević se jedno vrijeme strašno pozivao na 200.000 glasova. Da. Sad je prestao. Već duže vremena se ne poziva na to, jer one ankete koje postoje govore o tome da je podrška Tomaševiću sad, da su izbori sutra, da bi on vjerojatno dobio negdje oko 25% glasova Zagrepčana. A ne zaboravite, u drugom krugu je dobio 65%. Dobro, znači, ali ta podrška je jako pala, a pas će i još. Ali je zabrinjavajući podatak, zabrinjavajući, ovisno kako ko gleda, iz moje perspektive je to jako zabrinjavajuće, da je on treća najpozitivnija osoba u državi. Pa dobro, ljudi, što nemate nikog drugog za staviti. Znači, evo, taj dio, prvi je postotak, predsjednik države, ali Ivan Penava. Ali vrlo mali. Pa, ali je treći, vrlo čovjek mali. Je treći. Da. Znači, nema nikoga. Pa onda imamo Tomislava Tomaševića kao treću najpozitivniju osobu. Ja ne znam, ja mislim da to ljudi koji su van grada Zagreba daju te glasove, jer drugog objašnjenja nema. Po nekim istraživanjima, kad je u pitanju ta pozitivna percepcija, ne za koga bi dali glas. Da, pa opet pozitivno. Kad je u pitanju pozitivna percepcija, on je negdje na 35% u gradu Zagrebu i najpozitivniji je od gradskih političara, što je i logično, s obzirom da je gradonačelnik, da su mu dostupni svi mediji i da je non-stop u medijima. Pa dostupni su i predsjedniku vlade, pa je na listi najnegativniji. Mislim, ako ćemo iskreno. Dobro, ima i puno negative, Tomašević. Ima on i puno negative. E, ali na toj listi... Govorio o pozitivi. Da. Kada je sljedeće zasjedanje gradske skupštine? Što možemo očekivati? Pa koncem, sljedećem vidjet ćemo. Biće vrlo zanimljivo. Ja mislim da će glavna tema biti centar za gospodarenje otpadom. Jer vidite, isto kao i kod Dinamovog stadiona, Tomašević na temi otpada nije radio ništa. Naprotiv, njega su sačekala dva gotova projekta. Građevinska dozvola za sortirnicu na Okiju, tamo gdje, znači građevinska dozvola i evropski novci, i mogao je dio financirati evropskim novcem, i da je krenuo odmah, da je do sad je ta sortirnica mogla biti gotova. I mi ovih problema sa Jakuševcem više ni približno ne bi imali. To je prvi korak. Paralelno s time trebala je zaživjeti kompostana u Novskoj. Sve je bilo spremno. On je prvi godinu dana kad je bio na vlasti, da će graditi i kompostanu i sortirnicu, onda je odjednom preko noći odustao. Ali postoji onaj pokret sada, to su mi rekli, not in my backyard. Da si sad svi, da je to pokret ne u mom dvorištu i da je to pokret koji je zavladao i Hrvatskom. I sad što se događa? Sad se on odjednom, kad se dogodio ovaj incident na Jakuševcu, ili praktično skoro tragedija, onda je on odjednom se sjetio Resnika, protiv kojeg je on bio, gdje je on dao izvore. Pa i građani su. I onda je, znate, ono što je njega sačekala još jedna studija koja je bila financirana europskim novcem, koja je izradila jedna španjolska tvrtka, dobila je na međunarodnom natječaju, opet za vrijeme bivše gradske uprave, oko izgradnje centra. On je tu studiju maknuo po strani. Vjerojatno ćemo morati vratiti i europske novce. I sad, navodno, radi neku svoju novu studiju koju će on najvjerojatnije prezentirati na sljedećoj sjednici gradske skupštine. Znači, ja bih rekao, i s tim centrom za gospodarenje otpadom u Resniku, Tomašević pokušava malo peglati imidž i dobiti na vremenu. Da. Jer kud se nakon 2,5 godine, tek kad se dogodila eksplozija na Jakuševcu, on odjednom sjetio centra na Resniku. A 2,5 godine nije radio ništa, naprotiv, studiju koju je zatekao, koja je plaćena i financirana europskim novcem, a Europa neće financirati nešto što je protuzakonito, tako što je. Nije dobro. On je to odbacio i sad odjednom se sjetio da će on izraditi neku svoju novu studiju. Tako da, znate, ja mislim da će se dizati puno prašine oko tog centra za gospodarenje otpadom u Resniku i da se neće dogoditi ništa. Jer je to u sljedećih godinu, sad već nema ni godinu i pol, Tomašević mandata se neće dogoditi, a nova gradska uprava će odustati od takve vrste projekta kakav je na Resniku zamišljen. A što ćemo mi, Zagrepčani, do tada? Gušica u otpadu? Ja ne znam, evo, kako ste dolazili kod televizije, ovdje je kod nas stajao bio otpad puna 3 tjedna, nitko ništa nije odveo. Kod mene doma stoji tjednima, a što ne gore, sad stoji papir. Nisu 3 tjedna odvezeni ni papir. I šta, Zagreb će biti zatrpan smećem i više smeća, manje cvijeća? Zagreb je već dugo prljav i neuredan. To je. I, nažalost, takav će ostati dok je Tomašević na vlasti. A što je najgore, nikad veće iznose nećemo plaćati privatnim tvrtkama.
Jeste li primijetili da gospođe Benčić nema nešto posljednje u medijima što se tiče grada Zagreba, iako je ona tu vodila kao praktički... Gospođa Benčić je glavni strateg platforme Možemo za ekologiju, a ovdje ću vam jedan podatak, recimo, u kolovozu 2021. Tomašević u lipnju preuzeo vlast i nezadovoljni stanjem na Jakuševcu, građani Jakuševca su tražili sastanak s Tomaševićem. I onda su dobili poziv da dođu u gradsku upravu. Onda su ih primili u jednoj prostoriji na kojoj je bio, na zidu je bio onaj ekran. I rekli su sad ćete razgovarati s gospođom Benčić. A iz Dubrovnika im se video vezom javila gospođa Benčić. Profesionalno Dubrovnik. Da, znači da ona, žena koja nema nikakvu funkciju u gradskoj upravi, da ona razgovara s građanima Jakuševca oko problema Jakuševca. I naravno da su građani na to rekli mi smo došli gradonačelniku, nismo došli vama i napustili su taj sastanak na daljinu. Evo, toliko o ulozi gospođe Benčić. Naravno da sad šuti. Pa i ona je, ovo što se dogodilo na Jakuševcu, ona je izravni krivac zajedno s Tomaševićem. Jer ona je očito zajedno s njim donijela odluku da ne rade ništa i da tamo protuzakonito odlažu bio otpad, da odlažu onaj prašinu od samljevenog glomaznog otpada i tako, koje je dovoljno do ušao. Ali ja ne mogu reći da oni nemaju novac. Evo, na jedan praznik, točnije kada je donešena ona kada je Ustavni sud donio odluku o roditelj odgajatelj, da evo grad u pravu, ušli smo u onu sobu gdje je inače prije gradonačelnik pokojni primao medije. Ja moram priznat, soba je u potpunosti renovirana sa dva ogromna plazma televizora. Ja ne govorim da je to ružno, to je jako lijepo. Samo me zanima, gdje je ona politika štednje, politika nema megalomanije? To je nešto što izgleda kao svemirski brod. Jako lijepo napravljeno, samo ja vjerujem da je to jako puno košta. Pa vidite, zahvaljujući porastu onaj plaća i porezu na dohodak, grad Zagreb nikad nije imao više novca. Da. Tome je doprinjela inflacija, rasle su jako plaće, rast će još od nove godine. Međutim, ja sam na primjeru gimnazije Tituš Brezovački rekao kako se troši. On se troši neracionalno. Pa, gradska skupština je donijela odluku na zadnjoj sjednici u prosincu o dizanju 206 miliona eura kuna kredita za grad Zagreb. Nikad grad nije podigao tako veliki kredit koji će se trošiti u sljedeće tri godine, a bez obzira kada će se novci početi trošiti, od 1. siječnja ove godine se plaćaju kamate, koje su sad negdje oko 7%. Super. Ponovit ću opet, to sam već govorio, čini mi se i u vašoj emisiji. U rujnu pretprošle godine, svi krediti holdinga na koje su kamatne stope bile od 1 do 1,5% fiksne, su zamijenjeni jednim kreditom od 230 miliona eura, na koje je kamatna stopa trenutno oko 7,5%. Eto gdje idu novci. Znate, novci negdje idu. Ali ne idu u projekte i ne idu u dobrobit građana. A s druge strane, kad govorimo o pronatalitetnoj politici, evo sad smo slušali ovih dana da je za 20% pao broj treće rođene djece u gradu Zagrebu. Mašić na vlasti. Znate zašto? Jer je jedan od razloga i sasvim sigurno taj što je i ukinuta mjera roditelj i odgojitelj, ali je za grad Zagreb prije dolaska Tomaševića na vlast za svako rođeno dijete isplaćivao 56.000 kuna. Da. Za treće rođeno i dalje, a Tomašević je to vratio sve na 2.000 kuna. To je najtužnije što grad Zagreb, užas. I to je strašno. Znači, s jedne strane imaš novca, nikad više, s druge strane, kažeš, nema za pronatalitetne mjere i vidjet ćete što će se dogoditi. Ja ću ovih dana objaviti podatke o rođenoj djeci prije u gradu Zagrebu dolaska i poslije. To je veliki katastrofa. Pad. Ogroman je pad, jer on provodi protunatalitetnu politiku. Protunatalitetnu politiku i nije to pitanje novca. Priča tada kad prestane ispričavati da će graditi neku silu vrtića, ništa oni ne grade posebno. Ono što sam iznio na zadnjoj sjednici gradske skupštine, gledajući upise u ovoj pedagoškoj godini, znači Tomašević je u 2,5 godine svoje vlasti otvorio novih 18 odgojnih skupina. To je ništa. Da bi riješili problem nedostatka, treba nam negdje između 350 i 400. Kad će on tom dinamiku? Ja sam rekao negdje da će bi to riješili za nekih 50 godina. Tom dinamikom kako on riješio. Znači za 2,5 godine 18 odgojnih skupina. To vam je negdje oko 300 djece. 250 do 300 djece, a treba nam za 5000. I za kraj moram vas pitati, ima li nekakvo svjetlo za koje se možemo primiti, neka svjetla točka da postoji nada da će u ovom gradu ponovo, slobodno mogu reći, zasjeti sunce?
Pa to su izbori u svibnju 2025. To je zaista jedini point. A što do tada? Jedini tračak. A do tada mi iz oporbe pokušavamo umanjiti štetu. Ne s puno uspjeha. Ponešto kad se nešto kaže, pa on čuje, pa međutim u tim svojim postupcima, pa vidite. Evo sad ćemo navesti, konačno će izgleda krenuti radovi na izgradnji centralne gradske knjižnice. Da. Ili kako Tomašević kaže, paromlina. Znači to je projekt koji je završen za vrijeme bivšeg priprema projekta. I tamo je trebala biti centralna gradska knjižnica. Onda je opet došao Korlajet i rekao, od gotovog projekta platiš malo svojim prijateljima da se poigraju pa da to razviju. Puno šire od centralne gradske knjižnice, puno da projekt će izaći i volumenski i sadržajno, ali i financijski, puno veći nego što je to trebalo. I recimo, danas je Tomašić rekao na radiju da je taj, opet je rekao laž, da će taj projekt koštati oko 80 miliona eura. Prema onim podacima koja imam, a otvoreni su natječaji za radove, koji u startu koštaju 70 miliona eura. Napravljen je troškovnik za opremu koji s PDV-om košta oko 65 miliona eura. Znači, oni već u startu će taj projekt koštati preko 130 miliona eura. To je jedan megalomanski, neracionalni i bespotreban projekt u ovom gradu Zagrebu. Znate, i pitanje je ko će ga završiti. I tako da, znate, tu jednostavno... Ovo je kao da si djeci dao da se igraju. Kao da si dao djeci da se igraju, a usput malo toga, znate, onako spuštaju svoje džepiće. Jer uvijek daš neke studije, analize, dodatke i tako dalje. I tu nema kraja. I onda laž. Ja sam na zadnju sjednici gradske skupštine u prosincu također govorio da je investicija preko 130 miliona eura. Danas, čini mi se, na jednom radiju sam slušao Tomašević, on mrtvo hladno kaže, pa ta investicija će koštati negdje, ili Korlajeta, čini mi se, da, 80 miliona eura. Neće. Koštaće, malo sam, 130 u startu. Međutim, veli mi kako su oni prepravljali projektnu dokumentaciju i troškovnike, troškovnici su izuzetno slabi. Biće jako puno van troškovničkih radova. Pa vidjet ćete od ovih ugovorenih 70 u startu, to će možda rasti, samo govorim za građevinske radove, bez opreme, to će vjerojatno rasti na 80-90, pa kad tomu dodate opremu, onda to neće više biti ni 130-135, nego vjerojatno više od 150, i to će na koncu biti gotovo 3 zagrebačke žičare. Koje su bile preskupe. Koje su kao bile preskupe. Da. Hvala vam puno na gostovanju. Poštovani gledatelji, još jedan put na kraju emisije, znači otiđite na internet, proguglajte koje su to dvije firme bile na natječaju koji je trajao 4 dana, dobili posao da... Dakle, nose bio otpad i to nećete vjerovati kome, Ciosu koji je bio jeftiniji, sad plaćamo 200 eura više po toni. Uglavnom, ako se pitate di su pare, para nema, jer gradonačelnik se potrudio da sve plaćamo nekoliko stotina puta više. Dakle, ne nekoliko desetaka, nego nekoliko stotina puta više. Svakako ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Mi ćemo i dalje pratiti rad gradonačelnika ili u ovom slučaju nerad. Lijepi vam pozdrav.